20. obljetnica vukovarske tragedije obilježena je pod motom "Hrabri ljudi" u počast gradu heroju i svima koji su 1991. godine, braneći Vukovar, obranili Hrvatsku. U koloni sjećanja gradskim ulicama od opće bolnice do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata sudjelovalo je oko 40.000 sudionika iz cijele Hrvatske. Kolonu su predvodili pripadnici 204. Vukovarske brigade, koja je 1991. godine branila Vukovar, a osim stijega 204. brigade te stijega Republike Hrvatske, grada Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije, po prvi je put nošeno i 144 stijega svih ratnih hrvatskih postrojbi. U koloni su se nalazili predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović, predsjednica vlade Jadranka Kosor, predsjednik Hrvatskog sabora Luka Bebić, brojne udruge proistekle iz Domovinskog rata i mnogobrojni građani Hrvatske, ali i inozemstva. Po dolasku kolone na memorijalno groblje, državna i druga izaslanstva položila su vijence i upalila svijeće. Molitvu za poginule i nestale u Domovinskom ratu predvodio je đakovačko-osječki nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije Monsignor Marin Srakić, dok je svetu misu zadušnicu predvodio nadbiskup vrh bosanski i kardinal Vinko Puljić.